down and she cut your hair, and from your lips she drew them hallelujah, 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 hallelujah. Baby, I've been here before, and no. Seen your flag on the marble arch. Love is not a victory march. It's a cold and it's a broken hallelujah. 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 And it's not a cry you can hear at night. It doesn't wait to see the light. It's a call and it's a broken hallelujah. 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 Hvaljen Isus i Marijan, dobrodošli na Vidfest. Sutra slavimo Svetog Vida, zaštitnika grada Rijeke, i zato vam od srca čestitamo blagdan Svetoga Vida. A kako bolje dočekati blagdan zaštitnika nego slavljenjem Gospodina? Zato smo ovdje već 6. godinu zaredom, nalazimo na Vidfestu. Vjerujemo da će vam večeras biti lijepo s nama i da ćete uživati u pjesmi mladih ljudi koje vam žele izraziti svoje osjećaje, vjeru i ljubav prema Bogu i ljudima. Vidfest 2013. večeras je okupio 14 izvođača. Vidfest. Može, evo ga. Vidfest se organizira već 6. godinu zaredom u organizaciji Povjerenstava za mlade i crkvenu glazbu te Ureda za mlade Riječke nadbiskupije. Temeljni je cilj ovog festivala širiti i promicati kršćanske vrijednosti među mladima, te iskoristiti potencijal i potaknuti glazbeno stvaralaštvo zborova, solista i glazbenih skupina mladih, ponajprije Riječke nadbiskupije, ali i izvođača iz cijele Hrvatske kroz zajednički susret u duhovnoj pjesmi. Večerašnji Vidfest otvorili su naši gosti trio Aurora. Sad sam ja, ali tako, Majo? Da, okay. Da. Večeras za vas i svira, čuli ste, uistinu predivno, predivno pjevaju i sviraju, trio mladih glazbenika iz Opatije, točnije Župe Volosko. U sastavu Petra Štiglić za klavijaturama, koja je ujedno i članica vokalne skupine Oktakord iz Rijeke. Na violini je Speranza Frank, koja pohađa srednju glazbenu školu Ivana Matetića Ronjgova u Rijeci, te Aurora Sršen, mlada pjevačica, osvajačica talent šova u Rijeci i trećeg mjesta na zlatnom mikrofonu Novog Zagreba. Ujedno je članica Zbora Republike Hrvatske bila 2011. godine i usprkos svoje mladosti osvaja publiku svojim prodornim glasom, što smo imali priliku čuti. Večeras će za nas otpjevati još jednu pjesmu, Velik si, popularnu duhovnu skladbu u aranžmanu Ivana Bošnjaka. Od 2008. godine ovaj naš Vidfest poprište najrazličitijih glazbenih stilova, a na njemu su nastupala mnoga poznata imena duhovne, ali i zabavne glazbe, kao što su Ben Hur, Kristina, Bruno Krajcar, Meritas, Maja Tadić, Asunta. Čekajte, samo malo ovako. Vi ćete svi dobiti 5 u zalaganje, a vi ćete svi tamo dobiti minus.
Svi od prvog do zadnjeg. Eto, tri minusa, a Bože moj, jeli, idemo nastaviti dalje. Merita Smaja Tadića, Sunta, Jelena Radan, Danijela se izgoreo Morsan, Katja Budimčić, Aledori i drugi. Evo, dok Marino pominje one koje nisu dobri, ja ću posebno pozdraviti one koji su zaslužni što smo sada ovdje. Organizator i generalni pokrovitelj Vid Festa je Riječka nadbiskupija, pa na poseban način pozdravljamo i zahvaljujemo monsignoru Ivanu Devčiću, koji je idejni začetnik Vid Festa. Također, od velike je važnosti uloga veličasnog Matije Matičića, biskupskog vikara za pastorali mlade, te nezaobilaznog Vladimira Pilepića, povjerenika za glazbena i kulturna događanja. Pozdravljamo ovdje sve prisutne svećenike, sve izvođače i sve vas goste. E, nećeš zaboraviti časne. Pozdrav časne. Ajmo ča. Uistinu je gospodin velika, to znaju naši sljedeći izvođači. To su Ljiljani. Ljiljani će nam od pjevati... Čekaj, mogu ja? Može, ajde, hvala. Možeš. Mali dječji zbor Ljiljani. Mašajte. Osnovna škola Turnić osnovan je 2004. godine na blagdan, pazite sad, Svetog Josipa, kao mali vjeronaučni zbor. Kroz zbor je u ovih 9 godina postojanja prošlo oko 100 djece, te možemo reći da im je ovo već treća postava zbora. Evo, pa Ljiljani mogu krenuti prema pozornici da vas ljudi vide, dok ja objasnim zašto ste vi tako obučeni. Oni su od samoga početka zbor prepoznatljiv po svojoj odjeći. Bijelim majicama koje simboliziraju čistoću dječje duše i plavim hlačama nalik na radničke. Obje boje prepoznatljive su boje grada Rijeke. Zbor nosi ime Ljiljani, upravo po Ljiljanu koji Sveti Josip drži u ruci, a on sam kao stolar zaštitnik je radnika, kao i cijele naše domovine. U 9 godina postojanja zbor je izdao 2 nosača zvuka, Ljiljani i Majčinog srca Dar. Večeras će za nas pjevati pjesmu koju je autor teksta Danijel Načinović, autor glazbe Natalija Banov, aranžman Robert Grubišić, a solist je Petra Šupuković. Thank you.
svetome vidu, sapjevaju zvona, radosni zvuci nek peliju grad. Svetome vidu, nek zapjeva more, Božem oltaru on zove i sad. O sveti vide, u tome naručju, mnoga su proljeća, godine stoljeća, svjedoci vremena na jadranskom dnu. Rijeku mi volimo i s tobom volimo, na dragoj obali za mir, u ljubavi mnogo, radosti da Bog nam podari je danas maleni. A sutra veliki, osjeti vide mi s tobom smo tu, osjeti vide mi s tobom smo tu. Osjeti vide u nadi otaca, s nama si kao i gospina hrin, u tegobnoj juri kroz vjekove nove, zaštitnik ti si, lanterna i zid. Osjeti vide u tome naručju, mnoga su proljeća, godine stoljeća, svjedoci vremena na jadranskom dnu. Rijeku mi volimo i s tobom volimo, na dragoj obali za mir, u ljubavi mnogo, radosti da Bog nam podari je danas maleni. A sutra veliki, osjeti vide mi s tobom smo tu, osjeti vide mi s tobom smo tu, osjeti vide mi s tobom smo tu, osjeti vide mi s tobom smo tu. A sada će nam doći ovdje na pozornicu i zapjevati Adrijana Tomljanović sa potporom Srednje glazbene škole, a sve onako nekako, pazite, pod božanskim milosrđem. Kad sve to skupa uzmete, trojstvo božansko milosrđe, ne može biti nikako loše. Isuse, ja se uzdam u te. Član zbora i lokalne crkvene zajednice Adrijana Tomljanović iz zajednice štovatelja božanskog milosrđa, ponovno, pazite, jake snage župe Svetog Josipa na Turniću, molim vas jedan pljesak. Pružaš mi ruku, podižeš glavu, kada padnem ti si tu, da mi daš podršku, daješ mi ljubav, otvaraš vrata, nisam tebe vrijedan ja, da mi budeš utjeha. Kad krene sve po zlu, još i dalje ti si tu. Plačem, jecam, tresem se, ljubav tvoja jača me. Sada tvoja milost u mom Bogu sja, tako sve sada tvoja ruka dotakla je moje rane sve. Isuse, ja se uzdam u tebe.
ja ponovo padam i smjerno se nadam da i dalje ti si tu, da mi daš podršku, budi uz mene i snaga u bjedi. Svjetlo daj da vidim ja, da mi budeš utjeha, a kad krene sve po zlu, još i dalje ti si tu. Plačem, jecam, tresem se, ljubav tvoja jača me. Sada